Tijelo radnika sa inicijalima SP pronađeno je u mješaonici preduzeća Mlin Pavlović u Bijeljini u kojem je zaposlen. Njemu se, podsjećamo, u srijedu popodne izgubio svaki trag. On se u to vrijeme nalazio u krugu preduzeća gdje je bio parkiran i njegov automobil. Nakon što je nestao, o tome je obavještena policija. Uviđaj je u toku.